Dobar dan svima i dobrodošli u novu epizodu Kratke povijesti. U današnjoj epizodi, brzo, kratko, ali efikasno, prolazimo kroz povijest Hrvatske od revolucija 1848. na 49. do Austro-Ugarske nagodbe 1867. Znači, to je otprilike nekih 20 godina u kojem mi zapravo imamo dva vrlo važna razdoblja Prvo je razdoblje bez ustava, odnosno postoji kao postoji ustav, ali on je zapravo nepostojeć. Što nam to znači? Od 51. pratimo razdoblje neoapsolutizma. Apsolutizam više manje nikad ne vežemo uz ustav. A nakon toga, od 61. pa nadalje, mi pratimo obnovu ustavnog stanja i da pače, pratit ćemo rad Hrvatskog sabora, najvažnijeg prema mnogima saziva Hrvatskog sabora, onog iz 1861. godine. Pa možemo započeti. Za početak razdoblje neapsolutizma Nakon slamanja Mađarske revolucije, car i kralj Franjo Josip I zakonskim je rješenjima naseo osnažiti središnju vlast. Silvestarskim patentom počeo 1851. razoblje otvorenog apsolutizma, obilježeno centralizacijom i germanizacijom. Hrvatske zemlje podređene su Bečkom dvoru i time odvojene od Ugarske. Umjesto banske vlade uvedeno je carevinsko kraljevsko namjesništvo u čijoj su ovlasti bili unutarnji poslovi i gospodarstvo. Banska je čast zadržana, ali samo u formalnom smislu, bez stvarnih ovlasti. Teritorijalnim preustrojem ukinute su županije, a Hrvatsko je područje podijeljeno na pet okruga. Apsolutizmom je ojačan proces germanizacije. Njemački jezik postoje službeni u svim državnim institucijama i u gimnazijama. Uvedena je cenzura tiska i pravo političkog udruživanja. Nositelji apsolutizma bili su činovnici, a zbog zelenih odora, koji su posjećale na odore mađarskih konjanika, nazivali su ih bahovi husari. U slučaju da niste pogledali jedan od priješnjih videa na temu neoapsolutizma koje je zavlado 1851. E, ovaj neoapsolutizam se još naziva bahov apsolutizam. Znači neoapsolutizam znači novi apsolutizam, zato što više manje kroz cijelu svoju povijest, Austrougarska, odnosno Habsburška monarhija i dalje, je bila vrsta apsolutističke monarhije. Sada imamo neoapsolutizam, novi apsolutizam, jer za vrijeme revolucije 48. mi jesmo vidjeli neku vrstu liberalizacije određenih aspekata, znamo, aspekata država. Znamo da je Uh, uveden u Mađarskoj su uvedeni u ustavi liberalni uh, za koji će se Mađari još jako dugo vrijeme žaliti zato što je ukinut također uh, <clears throat> mi imamo od 1849. od ožika 49. pa do 51. na snazi je također jedan ustav. To je onaj oktroirani ustav. Ako ne znate što znači oktroirani, sinonim je nametnuti. Znači, čim čujete tako nametnuti, to znači da on baš nije neki demokratskim putem. Nije se glasalo o njemu u nekom vrhovnom tijelu, ne. Franjo Josip, čovjek na desnoj slici, dolazi i kaže... Od sad pa nadalje vrijedi ovaj ustav. Na, e, Nametnuo ga je. Znači nametnuti ustav. I još će postati par primjera kad ćemo mi koristiti oktroirani, ali samo da znate, oktroirani jednako nametnuti. Takvom politikom potpuno je ugašen politički život. Većina političara prekinula je svoje aktivnosti, a oni koji su se protivili carskoj politici bili su prisiljeni emigrirati. Znači ovdje vidimo nešto da mi nazivamo politički emigranti ljudi koji su zato što se nisu slagali s određenom politikom morali napustiti svoju državu kroz povijest ih je bilo tako često zapravo oni koji makar ih se tad ih se više ubijalo nego šta ih se što su morali samo emigrirati ali to je jedan jako veliki problem i to vam samo govori o stupnju nedemokracije Znači, ako se vi niste slagali s nečijom politikom, vi niste bili dio te države. Čovjek na ljevoj slici je Aleksandar von Bach, barun, koji je u to vrijeme, u vrijeme neapsolutizma, bio ministar unutarnjih poslova i također se smatra zapravo glavnom osobom neapsolutizma, pa kažem, često se taj neopsolutizam još naziva i bahov apsolutizam. A sada idemo na obnovu, ust, obnovu ustavnog stanja. Znači, ustavno stanje možete već i sami prepostaviti ustav. E. Neuspješan rat u Italiji, teško financijsko stanje u državi i sve veće nezadovoljstvo naroda u monarhiji prisilili su cara Franju Josipa I na obnovu ustavnog stanja. Car je u Ožiku 1860. sazvao pojačano carevinsko vijeće koje je raspravljala o prijedlogu konačnog uređenja monarhije. Prema zaključcima monarhija se trebalo urediti kao federacija. Jako, jako bitno. E, što je federacija? Federacija vam je država u kojoj imate više manjih državica. Primjeri federacije danas. Najpoznatije Sjedinjene američke države. To je federacija sačinjena od 50 saveznih država. Primjer jedne europske federacije je Njemačka. Službeni naziv je to je Savezna Republika Njemačka. Ona se sastoji od tih manjih saveznih republika. I od tu zapravo na primjer njihova nogometna liga se zove Bundesliga. Bundesi. To su te savezne državice. E, znači, monarhija se trebala urediti kao federacija sa središnjim parlamentom i zemaljskim zakonodavnim tijelima. U radu vijeća sudjelovali su i predstavnici iz hrvatskih zemalja a to su bili ambros e, vranšćani e, ispričavam se ako sam možda krivo a vjerojatno jesam krivo pročitao njegovo ime e, kažu tu hrvat ali možete odnosno oni su samo bili iz hrvatskih zemalja ali e, prezime vam govori da on nije bio hrvat već mađar josip juraj Štrosmer i frano boreli vranšćani i Štrosmer zauzimali su se za sjedinjenje dalmacije s hrvatskom čemu se protivio dalmatinski predstavnik boreli Rasprave iz Beča snažno su odjeknule u Dalmaciji gdje se ponovno počela buditi hrvatska nacionalna svijest. Znači ovo vam je otprilike 1860. godina, 12 godina nakon što je nakon što su bile revolucije i nakon što se zapravo i, i dio koji je bio u svim tim revolucijama je zapravo bio uh, <kuh> Dalmacija. Jednostavno nisu bili toliko zainteresirano, što ima naravno i smisla. Znamo da je revoluciju. Ajmo ja nikad to ne volim nazvati revoluciju već revolucionarna zbivanja ili tako nešto. E, u Hrvatskoj je to vodio. Bani Jelačić. Bani Jelačić nije silazio jug, u jug na jug. On je bio h banska Hrvatska Slavonija, tamo je ratovo, tamo se borio, tamo je podizao ustanke šta god. Tako da zato vam je to. E, Bečka vlada bila je protiv sjedinjenja jer se bojala jačanja Hrvatske i Ugarske na štetu Austrije. U međuvremenu car je na mjesto hrvatskog bana posavio Josipa Šokčevića, koji je dobio odobrenje da uvede hrvatski jezik u urede u Hrvatskoj. Na temelju zaključka Carvinskog vijeća car je Donio listopadsku diplomu, kom je u Hrvatskoj i jugarskoj vraćen ustav. Za cijelu monarhiju uveden je zajednički parlament, Reichsrat, a svaka je zemlja dobila svoj sabor kao zakonodavno tijelo. O ovom smo pričali u videu o neapsolutizmu i obnovi ustavnog stanja u austro monarhiji. Ne, ne, ne znam, i ono su vjerojatno o nagodbi. E, vrlo, vrlo važan dokument. Listopadska diploma smatra se da je to da sve što se nakon ovog trenutka događa, da da nije bilo listopadske diplome, da se nastavilo sa neoabsolutizmom, odnosno bahovim absolutizmom, da stvari ne bi bile takve kakve jesu. Jer sad ćete vidjeti šta će se dalje događati. Znači 60. mi imamo listopadsku diplomu i mi to kažemo vraća se ustavno stanje. Ustavno stanje vam automatski znači obnova sabora. Sabori su mjesta gdje se određuje lokalna politika. Za vrijeme neopsolutizma vi niste imali jedno mjesto u kojem su sjedili svi predstavnici tog područja, i mogli raspravljati i donositi takve odluke i dogovoriti se zajedničku politiku, službenu zajedničku politiku. Jedno je to što se oni nađu na kavi pa raspravljuju. Ne. Kad vi imate sabor, to onda omogućuje da se najviši političari iz svih tih država, u ovom slučaju hrvatskih zemalja, sastanu i odrede kakva će biti hrvatska politika. I o tome ćemo upravo i u ovom današnjem videu raspravljati. Znači, listopadska diploma vrlo, vrlo važan dokument. Takav zakon izazvao je nezadovoljstvo centralističkih krugova u Beću, pa je car već početkom 1861. donio novi zakon, veljački patent, kojim je smanjio ovlasti zemalskih sabora. Novi zakon znatno je ojačao ulogu središnje vlasti, čime je napuštena ideja federalizacije. Carvinsko vijeće ustrojeno je kao dvodobni parlament i, je, i postalo je zakonodavno tijelo za cijelu monarhiju. Prema novom zakonu 1861. bit e, će sazvani Hrvatski sabor sa sjedištem u Zagrebu, Dalmatinski sabor sa središtem u Zadru, te prvi put Istarski sabor koji je zasjedao u Poreću. Okay. E, ljeva slika Josip Jureš Trosmer, desna slika Ambros Vranšićani. Mi ćemo se u današnjem videu posvetiti najvažnijim od ta tri sabora, a to je Hrvatski sabor 1861. Vidjet ćete, e, spominjat ćemo što je bilo prije sabora, malo prije sabora, ta banska konferencija, jako, jako bitna. E, također, e, same stvari koje su se odredile na Hrvatskom saboru 61. i onda ćemo pogledati političku situaciju, znamo da smo u prošlom videu spominjali dvije stranke. U video o Hrvatskom narodnom preporudu polako smo počeli raspravljati o nekoj vrsti parlamentarizma u Hrvatskoj. Imamo dvije glavne stranke. Prvo je uh, Vugerska stranj, stranjka koja se zalagala za uniju s Mađarskom. Znači, Vugarska mađarska ugarska stranka a druga njihovi glavni protivnici i ono za što je bila većina Hrvata koji su bili takvi obrazovani kakvi jesu, uh, je bila zapravo uh, za hrvatsku samostalnost. Odnosno, ne za samu hrvatsku samostalnost već kako ko. Znači, sad ćemo pričati o Hrvatskom saboru 60, 1861. Novo političko ustrojstvo omogućilo je obnovu rada Hrvatskog sabora. Ban Josip Šokčević je nakon donošenja listopadske diplome sazvo bansku konferenciju u čijem je radu sudjelovalo 55 uglednika. Konferencija od vladara zatražila ujedinjenje Dalmacije i tri Tristarska Kotara s Hrvatskom i Slavonijom, osnutak Hrvatske dvorske kancelarije, neovisne u Ugarskoj, sudjelovanje predstavnika Vojne krajine u radu sabora te donošenje uredbe o obnovi rada županija. Kralj je zahtjeve dijelomice prihvatio. Osovan je Hrvatski dvorski di, eh, dikas, dikasteri kao Hrvatsko predstavništvo pri Bečkom dvoru, obnovljanje rad županija i dopušten ulazak predstavnika vojne krajine u Sabor. Osnovni zahtjev kojim se tražilo ujedinjenje Hrvatskih zemalja, naravno da je odbijen. Novi saziv Hrvatskog Sabora, ok, e, vrlo, vrlo važna banska konferencija. E, znači, ove tu sa strelicama, to su njihovi zahtjevi. Znači, ujedinjenje Dalmacije i Istra Hrvatske Slavonije, znači, povijesno ujedinjenje, odnosno, ujedinjenje povijesnih Hrvatskih zemalja, kad kažemo Hrvatske zemlje, mislimo Dalmacija i Istra Hrvatska Slavonija. Sudjelovanje predstavnika Vojne krajine u radu sabora, isto jako, jako legitimna e, tema za razgovor. Zašto? Pa Vojna krajina, iako to je bila tampon zona između... E, Habsburgske monarhije i Osmanskog carstva, u kojoj su bili stranci, strani vojnici, naravno, ali i dalje je ona bila vrlo, vrlo naseljena Hrvatima. Zašto? Pa to je Hrvatska zemlja. Naravno, da bi onda i ti Hrvati trebali biti na neki način predstavljeni. I obnova rada Županija. To ćete vidjeti, to je uvijek jako, jako škatljivo pitanje i često će se ukidati, mijenjati te Županije, ali Znači, dobili smo Hrvatski dvorski dikasteri, nismo dobili ujedinjenje, ali sudjelovanje predsjednika Vojne krajine i obnova Rada Županija, to smo dobili. E, Josip Šokčević, jako bitna osoba, znači Hrvatski ban. Ovdje imate na izvoru listopadsku diplomu, malo sam i fula trebala biti na ovom slajdu, ali nebitno. E, listopadska diploma, pa ako si neko želi pročitati, imaju, rekao sam, jako bitan dokument. I sad konačno prelazimo na Hrvatski sabor 1861. Novi saziv Hrvatskog sabora počeo s radom 15. travnja 1861. godine. Glavne teme zasjedanja bile su uređenje položaja Hrvatske u Habsburgskoj monarhiji i određenje odnosa prema Austriji i Ugarskoj. Rasprava u Saboru pokazala je razlike u mišljenjima i rezultirala stvaranjem političkih stranaka koje će biti nositelji hrvatske politike u sljedećim desetljećima tri zastupnika predstavljala su, predstavljala su osnovna stališta kojima bi odredili položaj Hrvatske države. Ivan Mažuranić predložio je čvrsti državno pravni savez s Ugarskom uz uvjet da Ugarska prizna pravo na hrvatsku cjelovitost i samostalnost. Mirko Bogović poduproje je očuvanje čvrstih veza s Ugarskom bez ikakvih uvjeta, a Eugen Kvaternik zauzimao se za načelo personalne unije i hrvatsku neovisnost. Prihvaćanjem članka 42. Sabor je postavio polazišnu osnovu za određivanje položaja Hrvatske u monarhiji. Dosta ovako različitih tema. E, znači, najbitnije datum 15. travanj 61. vrlo, vrlo važan dan. Glavna tema, koji je zapravo bio zadatak sabora to je odrediti položaj Hrvatske unutar monarhije. Znači kakav će biti državnopravni odnos s Austrijom, a kakav će biti s Ugarskom. I sad imate tri stajališta. Mažuranić i još ćemo na sljedećem slikokajzu ćemo prolaziti kroz e, stranke pa ćete vidjeti kako su različite stranke e, gledale na te teme. Znači, Ivan Mažuranić on želi. Save sugarskom, ali s pravom na Hrvatsku cjelovitost i neovisnost. Zatim Mirko Bogović, bezuvjetni Save Sugarskom Ugarskom, Jogen Kvaternik, Personalna unija i Hrvatska neovisnost. I najvažnije što nam preostaje za spomenuti je zakonski članak 42 Hrvatskog sabora 61. Jako, jako bitno. A ovo je to. E, pročitajte ga. Pročitajte ga. Jako, jako bitan. A kad ste njega pročitali, onda ga usporedite s ovim dokumentom. Možda se ne sjećate ovog dokumenta, možda se sjećate. Zahtjevanja naroda hrvatskog, odnosno samo zahtjevanja naroda, kako koja literatura ga zove. Uh, to je bio dokument koji smo spominjali za vrijeme uh, revolucija 48 na 49. U. Prvi, malo izostavite, izostavite... Uh, to da ban Jelačić bude ban, ok, odnosno da Josip Jelačić postane ban, taj izostavite. Ali, kao što možete vidjeti, ovo ima 30 točaka ovaj dokument, kao što možete vidjeti ima nekih koji su onako jako, jako uh, bitne i koje se onda mogu jedno, vidjeti od kud inspiracija za zakonski članak Zahtjevanja naroda stvarno jesu bilo što je narod htio a narod je htio ujedinjenje ne, ne vidim točno a, di se sad ovdje nalazi možda ovdje nema ali jedan od tih zahtjeva je bio stvarno i ujedinjenje može to ovaj drugi ne znam uglavnom e, nebitno Zahtjevanja naroda jako bitan dokument evo naša narodna nezavisnost i onda to malo usporedite s ovime šta se tu spominje u tom zakonskom članku a zakonski članak se stvarno e, smatra kao polazišna osnova odnosno točka neka s koj, za m, m, otkud onda se određuje e, položaj hrvatske unutar same monarhije i sad za kraj nam političke stranke, znači imamo četiri stranke, dvije, jednu smo već spominjali, to je narodna stranka. Um, Vugerska stranka preimenovala se u e, unionističku stranku, odnosno ne znam je se preimenovala ili je to možda neka druga stranka, ali uglavnom zalažu se za istu stvar, Unija s Mađarskom, ali sad ćemo ih proći. Rad sabora 1861. podijelio zastupnike u pogledima na način rješavanja hrvatskog državno-pravnog pološaja. Zbog razlike u mišljenjima nasale su političke stranke. Na tradicijama hrvatskog narodnog preporoda osnovana je narodna stranka koju su predvodili biskup Bosans, eh, Bosansko-Srijemski, Josip Jureš Trosmer i Franjo Rački. Josip Franjo Rački. Zauzimali su se za čvrste veze s Ugarskom uz poštovanje uh, uvjeta iz članka 42. Sljedeći ilirsko naseđe nastavili su razvijeti ideju jugoslavenstva. Biskup Štrosmer vodio je rješenje hrvatskog pitanja u ostvarenju politike austroslavenizma, odnosno federalizacije monarhije u kojoj bi slavenski narodi bili ravnopravni sa Austrijancima i Mađarima. O tome smo također pričali, znači ovo vam je jedan tipični primjer trijalizma. Kad god kažemo mi trializam to vam jako ovisi koga ćete pitat. Čiji trijalizam? Imate različite vrste. Imate e, austroslavizam, imate jugoslavenstvo. Znači, to su sve neke vrste trijalizma. Imate samo hrvatski trijalizam. Trijalizam 3. Tri. Ko će biti treći konstitucional, konstitucionalni narod uz Austrijance, odnosno su Njemce, i Mađare? Austroslavenizam kaže svi slavenski narodi u monarhiji. Bi se trebali ujediniti poslije treći konstitucionalni narod. Jugoslavenstvo kaže, pa samo južni slaveni bi trebali. I onda imate hrvatski trijalizam koji nije bio toliko zastupljen, ali dalje naravno poseli su ljudi koji su vjerovali, a to da bi samo hrvati trebali. A naravno onda kad vas i pitaju za, Jugoslav, za jugoslavenstvo kao oblik trijalizma, neki će vam reći da, ok, to bi sve trebali biti južni slaveni, i oni bi svi trebali biti, a onda imate neke koji će vam reći, da, južni slaveni, odnosno oni bi se trebali okupiti oko Hrvata. Oko Hrvata. Tako da, treba biti oprezan. E, takve će se ideje poslije razviti u politički koncept trializma, prema kojem bi slaveni poslali treći konstitucional, konstitutivni narod u monarhiji dobili pravo da osnuju vlastitu federalnu jedinicu. Poslije je Strossmajer sve više isticao panslavizam, politiku koja bi povezala sve slavenske narode, na kraju se okrenuo jugoslavenstvu i o stvaranju federacije južnoslavenskih naroda. Izvanjem skupine narodnjaka koji su predvodili Ivan Mažuranić, evo ga tu dole, e, Josip Šokšević, vidjeli smo ga na prethodnim slikokazima, i Juraj Haulik. Juraj Haulik 1852. postaje prvi zagrebački nadbiskup. Znači, duh je 1094. ili koje već, posto prvi biskup zagrebački, a 1851. Josip, eh, Ju, Ju, opravite, Juraj Haulik postaje prvi nadbiskup zagrebački. I prvi nadbiskup, nadbiskup je na ovom prostoru, općenito. 1863. osnovana je samostalna narodna stranka. Ona je zagovarala sklapanje sporazuma o uređenju odnosa sa Austrijom prije nego što takav sporazum postignu mađari. Smatrali su da samo u sporazumu s Austrijom Hrvatska može ostvariti teritorijalnu cjelovitost i financijsku samostalnost. Za bezuvjetnu uniju ugarskom a protiv čvrstih veza s Austrijom zauzimala se unionistička stranka. Vođe stranke bili su bivši lirac Mar e, Mirko Bogović, grof Julije Janković i baron Levin Rauh. E, ovo vam je e, Levin Rauh, a ovo je Mirko Bogović. E, iako su bili za jedinstvo zemalja Ugarske krune, nisu se potpuno odricali ideje o hrvatskoj posebnosti i cjelovitosti. Surađivali su s narodnom strankom kao protivnicima povezivanja s Austrijom. E, Levin Rauh, jako, jako važna politička osoba, Kasnije, reći ću vam sad već, će posjetiti Hrvatski ban. Bit će 20 godine, od 1883. do 1903. godine. Pa ja bih rekao možda uz Mažuranića i Bana Jelačića, naš najpoznatiji ban. A to koliko je bio naš nije baš surađivo s Hrvatima. Za vrijeme njega su vam bile konstantno protu mađarske e, demonstracije. Konstantno. Zašto? Jer je bio unionist. Zato i je postavljen za bana. Ali o tome ćemo vjerojatno u, u nekom od sljedećih videa koji nam dolaze. Potpuno nov politički koncept za, za, na zasjedanju sabora 1861. Pre predstavio je Eugen Kvaternik. U svom je govoru predložio stvaranje cjelovite hrvatske države koja bi s osalim zemljama u Habsburgskoj monarhiji imala samo neke zajedničke e, poslove. Njegov su predlog prihvatili Ante Sarčević i Petar Vrdoljak, ili Vrdoljak, ovisno kako zovete, e, čime su potaknuli osnutak stranke prava. Ante Starčević zauzimao se za stvaranje samostalne hrvatske države temeljene na hrvatskom državnom pravu. Protivio se ideji Jugoslavenstva i panslavizma, a suprotstavio se i veliko idejama Vuka Karačića. I eto ga. To je to. Nadam se da vam se svidio ovaj video. E, ulazimo u tu malo kompliciraniju hrvatsku povijest. Sad smo obradili 20 godina, Relativno brzo. 25 minuta za 20 godina, pa da tak godine stvarno lete, pš, pa da bi nam kraj bio. E, ali, obradili smo također jednu vrlo, vrlo važnu lekciju, a to je taj Hrvatski sabor 1861. U sljedećem videu prolazimo kroz, Hrv... e, kroz Austro-Ugarsku nagodbu, odnosno, nama puno bitniju, Hrvatsko-Ugarsku nagodbu. Također, spomenut ćemo malo i e, ovaj, narodni preporod u Dalmaciji i Istri, jer se nismo baš njega dotaknuli, a jer on je zapravo jako kasnio za narodnim preporodom u ostatku Hrvatske, odnosno pogotovo u e, ovoj Hrvatskoj i Slavoniji. Znači, sljedeći put Hrvatsko-Ugarska nagodba i narodni preporod u Istri i Dalmaciji. Nadam se da ste uživali. Ako jeste, obavezno stavite like, pretplatite se, a mi se vidimo u nekoj drugoj epizodi. Doviđenja.